Nepažnja, loši vremenski uvjeti, nepoštivanje prometnih pravila i propisa. Prometnu nesreću mogu uzrokovati brojni čimbenici. Ovoga vikenda u Klokočeviku presudna je bila brzina. Nesreća se dogodila 24. u petak u 14:30. Policija je očevidom utvrdila da je 23-godišnjak upravljajući autobusom zbog nepropisne, odnosno zbog neprilagođene brzine prednjim dijelom autobusa u kojem u tom trenutku nije bilo putnika udario u stražnji dio teretnog vozila. Snažan udar, navode iz policijske uprave Brodsko-Posavske, prouzrokovao je slijetanje vozila s ceste, pri čemu su 2 osobe teže ozlijeđene. 63-godišnjak je ipak zadržan na daljnjem liječenju u bolnici, a 23-godišnjak je nakon pružene liječničke pomoći pušten kući. Policija protiv 23-godišnjaka podnosi kaznenu prijavu Općinskom državnom odvjetništvu zbog sumnje u kazneno djelo izazivanja prometne nesreće u cestovnom prometu. Ova 2 vozača samo su dio statistike. Za vikend se, ističu iz policije, dogodilo ukupno 6 prometnih nesreća, od čega 4 s ozlijeđenim osobama. Neprilagođena brzina, korištenje mobitela za vrijeme vožnje, vožnja u alkoholiziranom stanju i nekorištenje sigurnosnog pojasa ponovno su se pokazali kao najveći problem i glavni uzroci nesreća. Samo u proteklom tjednu policijski službenici su na području Brodsko-Posavske županije evidentirali 346 prometnih prekršaja ove vrste. Najbrojnije su bile nepropisne brzine, a za ovaj je prekršaj kažnjeno čak 127 vozača. Najvećom brzinom od 200 km/h upravljao je 49-godišnjak iz Zagreba, upravljajući osobnim automobilom na autocesti A3 25.1. u 12:54, a brzinom od 99 km/h kroz naselje Gromačnik upravljao je 31-godišnjak 26.1. u 0:50 sati. Pod utjecajem alkohola vozilo je 26 vozača. Najrekorder kada govorimo o koncentraciji alkohola je 47-godišnjak. On je s 2,23 promila upravljao osobnim automobilom u Brodskom Stupniku 25.1. u 22:30 sati. Policijski službenici akciju pod nazivom Alkohol proveli su i za vikend. U noći sa subote na nedjelju sankcionirali su 12 vozača koji su upravljali vozilom u alkoholiziranom stanju, a evidentirani su i drugi prekršaji. 9 slučajeva prekršaja pretjecanja obilaženja, 6 prekršaja pješaka, 5 prekršaja obveza vozača prema pješacima, 4 prekršaja upravljanja vozilom pod zabranom i u manjem broju utvrđeni su i drugi prometni prekršaji. Kazne su povećane, ali navode iz policije, najčešći i najteži prometni prekršaji i dalje se ponavljaju.